Znači oni stalno mute vodu pa i pokušavaju sada mutiti vodu. Znači jučer smo glasali o izmjenama prostornog plana vezano za lokacije za otpad. Međutim, ja sam rekao i jučer i govorim to cijelo vrijeme. Neću micat van lokaciju u Resniku. Jer ako mićemo van lokaciju u Resniku, to je jedina lokacija gdje CGO mora biti. CGO mora biti u gradu Zagrebu jer nas je to HDZ-ova vlada obvezala u lipnju ove godine i kad su donosili stari nacionalni plan. Dva puta, znači 2017. i ove godine je HDZ-ova vlada u nacionalnom planu definirala da mora CGO biti na teritoriju grada Zagreba. Tako da je očito gradski HDZ u nekoj političkoj šizofreniji, jer su jučer počeli govoriti da treba maknuti CGO izvan grada Zagreba. Pa zašto to nisu napravili ranije? Ja cijelo vrijeme upozoravam vladu, u javnom savjetovanju smo inzistirali, znači, da se riješi lokacija CGO-a iz perspektive da se Zagrebačka županija makne van. Znači, da mi sami gradimo svoj CGO. Tako da, znači, izmjene prostornog plana su potpuno nebitne. Mi imamo lokaciju i ja smatram da je ta lokacija najbolja. Zato što se tamo nalazi pročistač otpadnih voda, jer se tamo nalaze različite industrijska postrojenja, različite betonare, to je, znači, po meni najbolja lokacija za centar za gospodarenje otpadom i ja ne mislim mijenjati tu lokaciju. A oni koji su protiv te lokacije, neko kažu što je alternativa. A kad bi našli alternativu, a ne nude je, znači nemaju alternativu, nema druge lokacije, niko ne želi predložiti od oporbe ni jednu drugu lokaciju. A čak i kad bi je našli, izmjena prostornog plana sa cijelom procedurom strateške procjene utjecaja na okoliš bi trajala 2 godine. Znači, mi bi izgubili 2 godine još, znači, u procesu za zatvaranje odlagališta Jakuševac. Grad Zagreb nema te 2 godine. I zato inzistiram, što se tiče vlade, a evo, sad je, znači, smijenjen ministar gospodarstva i održivog razvoja, s kojim ja to dogovaram, jel tako, lokaciju i sve. I to mi je sad drugi koji je smijenjen. Znači, u mom mandatu od 2,5 godine kao gradonačelnik, ja ću sad očekati 3. ministra gospodarstva i održivog razvoja. Znači, u 2,5 godine imat ću 3. ministra gospodarstva i održivog razvoja koji odlučuje o studiji utjecaja na okoliš vezano za lokaciju, za CGO. Jer on mora potpisati rješenje o prihvatljivosti zahvata za utjecaj na okoliš. I zato inzistiram da se to rješava direktno sa predsjednikom vlade i sa vladom. Znači, ja želim odgovor, budući da HDZ lokalni organizira prosvjede protiv Resnika, da li vlada ima s time problem? Jer ako to se jasno ne odredi, kako da ja vjerujem da će onda svi ovi procesi gdje dozvole izdaju ministarstva i rješenja o prihvatljivosti zahvata na okoliš, kako da ja da vjerujem da tu neće biti nikakvih usporavanja procesa?